najteže moguće pitanje za nekoga ko vodi antikorupcijsko vijeće. Da u Hrvatskoj vrijedi ona, tu su paragrafi, pa zagrabi nek istoje i đavolu i đakonu, ja bih rekao, ajde, neka ide tako. Ali svi znamo da to nije slučaj. 5 godina DORH ima dokaze o korupciji u našim veleposlanstvima, mailove gdje namještaju poslove bez kriterija, ljude namještaju na određene položaje, dogovaraju se kako će to napraviti i još traju istrage. Još traju istrage. Što je rekla kolegica sada, protiv koga je još podignuta optužnica za davanje lažnog iskaza? Dakle, da je Hrvatska takva zemlja, ja bih rekao, u redu, nema zaštićeni. Bio ti popularni nogometaš, bio ti utjecajan političar, bio ti dobro podmazan poduzetnik, ali Hrvatska, nažalost, i hrvatsko pravosuđe nije tako. I kad se već čekala, ja mislim da je bio razlog čekanja ove presude Mamiću, jer smo već imali dizanje ove optužnice koja je odbačena nakon što je zapravo razlog je bio, dakle, za odbacivanje optužnice to da još protiv Mamića nije bila donesena presuda. Kad se već čekalo toliko, a čekaju godinama, pa možda se moglo pričekati da kapetan odluči hoće li igrati za reprezentaciju ili ne. Ovako ćemo sad imati razno razne teorije u javnosti. Iako DORH ne bi trebao čekati nikoga ni gledati bilo šta, ali znamo da to nije u Hrvatskoj. Znamo da to u Hrvatskoj nije slučaj. Ja bih volio, evo, ono sve što mogu reći, kao i za većinu nacije, Luka Modrić je, dakle, jedan od naših najprepoznatljivijih nacionalnih simbola. Kada odete bilo gdje van Hrvatske, neće nitko znati ni za Andreja Plenkovića, ali znaće za Luku Modrića i za hrvatsku reprezentaciju. Volio bi da odluči da će odigrati ovo barem evropsko prvenstvo za Hrvatsku, a vidjet ćemo što će biti s ovom optužnicom, možda završi kao i ona prva. Nama trebaju takvi standardi u Hrvatskoj da se ne gleda tko je tko, ali znamo, ponovno ponavljam, da to nije slučaj. Zašto se ne zove Draganu Jeckov na istražni razgovor oko namještanja poticaja? Zašto se Plenkovića ne zove? Zašto se ne zove Katičića? Zašto se ne zove najbliži krug Plenkovićevih suradnika koji su uhvaćeni s prstima u pekmezu za puno ozbiljnija kaznena djela od ovih? Tu se ništa ne događa. I to je naš DORH. I to je ono što mene brine.